Evo, koristim priliku da vas sve posalam i pozdravim i da evo zaželim da ova četvrta likovna kolonija u Džafićima bude i najbolja. Svakako prvo zahvalnost želim svim umjetnicima koji dođu ovdje, jer mi bi u Kalesiji mogli organizovati šta god želimo, ali ako njih nema tu, onda to ne bi bilo ovo što mi danas vidimo. Svakako hvala i organizatorima koji se evo potrudili da četvrti puta uspješno organizujemo likovnu koloniju i nadamo se evo da ona, nećemo govoriti jel to ona prava sa tradicijom, sigurno jeste, i naše je da još uvijek još više podržavamo, da još više usavršavamo i da pozovemo još veći broj umjetnika da dođu u Džafiće, ovo prelijepo selo u Gornjim Ukovijama, i da jednostavno vide ovdje ovu ljepotu, a normalno i da pokažu svoje sposobnosti kad je u pitanju njihova umjetnička djela, koja evo mi svake godine izlažimo, da i ostali građani koji nisu došli ovdje u Džafiće da vide, da mogu u Bosanskom kulturnom centru to pogledati. Ja želim da kažem, evo, hvala Bogu i lijepo je vrijeme, nadamo se da će ova dva dana tako i biti i da ćete vi ovdje se ugodno osjećati kao i do sada, a ovi prilijepi mještani uvijek su znali tu ugostiti svoje musafire. Nadamo se da će i ovoga puta to tako biti, a posebna zahvalnost sigurno pripada Rasimu Hamidoviću, što je evo, u svojoj avli, to već četvrti puta govori, ali ništa manje ni Sejfulahu Imamoviću. Mi, kad je u pitanju i načelnik i Bosansko kulturni centar, to nama je i obaveza, ali vjerujte, oni su ljudi koji su nama to pomogli u svemu tome i zato to ovako lijepo izgleda. Da vam ne bi dalje pričao, ja želim ovu koloniju otvoriti, da je proglasim otvorenom, u želji da se ugodno osjećate ova dva dana i nadamo se da ćemo vidjeti lijepih umjetničkih dijela i da ćemo još nastaviti ovu našu tradiciju. Hvala vam svima.